SNS hoće li biti ispunjeno obećanje da će se otvoriti žičara krajem siječnja, početkom veljače i je li izmjerena ponovno buka nakon promjene pravilnika? Znači, tu je sad proces između Gradskog ureda za graditeljstvo, Državnog inspektorata, Ministarstva prometa, Ministarstva unutarnjih poslova vezano za sve suglasnosti i dozvole. Za sada rok vezan za početak veljače stoji. Znači, provjerio sam, bez obzira što su sad isto neke dodatne su traženi elaborati od strane ZET-a i Gradskog ureda, znači da ih dostavimo dodatne elaborate s obzirom na novi pravilnik, ali što se tiče roka, i dalje ostaje isto početak veljače. I možete li nam otkriti nešto oko karte, jer točno je ono što se šuška da će biti 50 kuna, hoće li biti popusta na količinu za penzione, umirovljenike, djecu, obitelji, povratne karte i tako? Neću vam ništa odati što se tiče karte, jer to ne odlučimo to ovako iz prsta, nego radimo jasne analize, imamo neke, naravno da smo imamo radne skupine koje se time bavi, isto tako i osobno sudjelujemo u tome, stručnjake, i čekamo još jednu dokumentaciju, odnosno analizu da se završi, nakon toga ćemo donijeti odluku i predstaviti je javnosti. Naravno da važemo sve aspekte toga da je to, mislim, ponovit ću, što se tiče investicije, ona se nikad ne može vratiti kroz cijelu kartu. Znači, ta investicija je plaćena iz proračuna, odnosno plaćat će se iz proračuna x godina, zato što ZET mora vraćati taj kredit, grad subvencionira ZET, koji je dobitaš, kao što znate, 75% prihoda ZET-a dolazi iz proračuna grada Zagreba. I to je nešto što će građani iz Zagreba kroz proračun, odnosno poreze, morati platiti. E sad kad govorimo o hladnom pogonu, odnosno troškovima održavanja same žičare, to je nešto što pokušavamo kroz cijenu karte, međutim i tu nam je jasno da zapravo s obzirom na ovakvu veliku investiciju, meni predimenzioniranu žičaru, da i to vjerojatno nećemo moći pokrivati kroz samu cijenu karte, odnosno da će se morati do neke mjere subvencionirati. Iako možemo ostvariti dodatne prihode sa iznajmljivanjem prostora poslovnih na donjoj stanici itd. Znači nije da su jedini prihodi žičare isključivo od cijene karte, sve to uzimamo u obzir i onda ćemo predstaviti cijenu karte. A kada će to biti da predstavljanje cijene karte? To će morati biti na vrijeme kada počne žičara da se radi. Hvala.